Poštovani gledatelji, dobra večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Branko Bačić bit će novi potpredsjednik vlade i novi ministar graditeljstva umjesto Ivana Paladine. Na toj ministarskoj dužnosti bio je u vladi Jadranke Kosor prije 12 godina. A novi ministar EU fondova umjesto Nataše Tramišak bit će dosadašnji državni tajnik Šime Erlić. Što se to danas događalo u Banskim dvorima? Treba li mijenjati sustav obnove na Banovini? Koliko uspješno povlačimo novac iz briselskih fondova? Zašto bivša ministrica, koja se večeras obratila javnosti, ogorčeno tvrdi da joj premijer nije dao nikakvo obrazloženje za smjenu? Ima li još ministara koji su na izlaznim vratima? To analiziramo večeras u Otvorenom. A gosti Otvorenog večera su potpredsjednik Hrvatskog sabora iz HDZ-a Željko Reiner. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Potpredsjednik SDP-a Siniša Hajdaš Dončić. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. S nama je i potpredsjednik Kluba zastupnika nacionalnih manjina Robert Janković. Dobro večer. Dobro večer. I Nino Raspudić iz Kluba zastupnika Mosta. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Reiner, nakon premijerova obraćanja večeras, bio dramatičan dan, kako stvari stoje, barem tako izgledalo iz ove naše perspektive, kad nismo bili u Banskim dvorima. Održane su dvije presice. Jednu je održao bivši ministar Paladina, drugu je održala bivša ministrica Tramišak. Paladina, kao da mu je pao ono, teret sa kamen s pleća, pomirljivo je govorio. Gospođa Tramišak je mi djelovala ogorčeno. Između ostalo kaže kako premijer nije dao obrazloženje zašto je smijenjena, kaže da će aktivirati mandat u Saboru, poručuje da je HDZ preživio puno toga, smjene ministara, ali i smjene premijera. Što to znači? Koju poruku šalje? Pa kao prvo, ja ne vidim razloga za dramatizaciju. To možda vama u medijima odgovara, jer dobijate na gledanosti, na čitanosti i tako dalje. Međutim, nije to ništa neobično. Promjene u vladama su uobičajena stvar. Ja znam jedan cijeli niz europskih država koje su puno starije demokracije nego što je to Hrvatska, u kojima se neprestano događaju promjene vlade i niko to ne smatra dramatičnim, osim kod nas, očito. Bar kod nas je to odlazak ili dolazak jednog ili dva ministra smatra nečim dramatičnim, a nije dramatično. To je naprosto nešto što se događa s vremena na vrijeme i uopće ne vidim zašto se tome treba jako puno čuditi. Možemo i o tome razgovarati i uspoređivati se sa nekim drugim zemljama, ako to želimo. Međutim, ovo što ste rekli je opet nešto što ovako zgodno može odjeknuti, ali baš nije potpuno tako. Ako ste slušali konferenciju za medije i ministra Paladina i ministrice Tramišak, oboje su zapravo izrekli stvari koje su potpuno normalne. Mi svi znamo, i vi znate, javno zna da je ministar Paladina najavio svoj odlazak već dosta ranije i da je on planirao otići sa tog mjesta. Prema tome, šta ćemo se sad tome čuditi, kao što bi rekao jedan bivši ministar, a sada u oporbi kao pice glisti na jedan puta. Pa čovjek je to najavio sam unaprijed da je iz svojih osobnih razloga, danas ih je malo i elaborirao na svojoj presici, zašto odlazi i mislim da je to potpuno normalno. Dapače, kad je premijer ranije govorio, pa on se zahvalio i na radu i njemu i ministrici Tramišak. Meni se čini da je to potpuno jedan normalan odnos. To što će ona aktivirati svoj mandat u Saboru, pa normalno. Ona je izabrana na listi HDZ-a i zašto ne bi ga? Dobro, a što se događalo poslije podne? Dakle, iz vlade je u stvari procurila ta informacija da će Mirjana Čagalj iz Hrvatske gospodarske komore naslijediti dakle, ministra graditeljstva. Nakon toga se događa ovaj salto mortale. Dolazi bivši ministar koji je bio na tom mjestu, to je Branko Bačić. Što se u stvari dogodilo? Kakav je to preokret? Što je u tom zadnjem satu tako misteriozno? Krenimo od ovoga. Ako vi mislite da je izbor
Branka Bačića salto mortale ili ti smrtonosni skok, onda u prevodu na hrvatski, onda bojim se da ćemo teško dalje nastaviti razgovor, jer ste isključili, jer ste silno pristrani, očito, ako tako mislite. Ali mislim da ste se samo loše izrazili. Ja vjerujem da ste se samo krivo izrazili. Ali u svakom slučaju raspravljalo se o više ljudi. O više kandidata. Pa uvijek se tako raspravlja na kraju za svaku funkciju značajnu, a ministarska funkcija je itekako značajna, pogotovo ta jer je obnova nakon potresa u ovoj godini vrlo jasno deklarirana kao apsolutni prioritet, budući da smo sve ostale stvari ostvarili koje smo trebali ostvariti, ali to je nešto što stvarno treba napraviti i treba napraviti do kraja mandata i to će se ni napraviti. Prema tome, to je izuzetno važna stvar i naravno da se i o toj poziciji itekako raspravlja i da nikad nije to samo jedna osoba koja ovako padne s neba, nego se je razgovara o raznim ljudima. E sad, da li jedno ili dva imena procuri van ili ih čak neki izmisle pa kažu nekom novinaru i tako dalje, to je druga priča. Međutim, čekajte, Mirjana Čagalova je izmišljena. Kako ona kaže da je nazvao poslije premijer, pa je rekao da ipak neće biti ministrica? Ne. Ja vam samo kažem da kako stvari obično idu. Dakle, ja nisam rekao niti da ona nije bila spominjana u tim razgovorima, niti da je bila spominjana. Ja samo govorim načelno da se za takva mjesta uvijek ima više kandidata, uvijek se raspravlja o više kandidata i na kraju premijer, koji je kao u nogometu selektor momčadi, odabere svojeg suradnika ili suradnicu s kojim misli da će najbolje moći funkcionirati. Gospodine Jankoviću, vi ste bili na sastanku dakle, koalicijskih partnera. Tko je vama tada prezentiran? Koalicijski sastav bio danas popodne i tada je predstavljena, odnosno prezentirana me kao vrlo vjerojatna, vrlo izdana kandidatkinja gospođa Čagalj. Međutim, poslije nas je bio uži kabinet gdje ja razumijem da se dogodilo da je promijenjeno zbog nekih okolnosti. Međutim, strogo formalno gledano, pozicija ministra graditeljstva je u startnom koalicijskom dogovoru bila pozicija HDZ-a. Tako da su oni mogli odabrati nekog drugog. Po meni je odabir Branka Bačića za tu poziciju. Dakle, to je jaka politička poruka. Jasno, čovjek je apsolutno bio politički tajnik HDZ-a, bio je ministar. Dakle, sad preuzima se odgovornost konkretno. Ja procjenjujem da je on jedan od najbližih suradnika premijera Plenkovića. Ako on preuzima to, dakle, nemam razloga sumnjati da je to jedna jako važna, jako žestoka politička poruka, da će se u to ići svom snagom. Najbolje što znamo, odnosno svi zajedno, da ta obnova krene. Međutim, ja ću naglasiti da je moj dojam da obnova davno ne ovisi samo o administraciji, o vladi, nego ovisi prije svega o izvođačima. Jer mi samo u 2022. godini imamo 570 ugovora sklopljenih za izgradnju zamjenskih kuća, 578 ugovora sklopljenih sa 18 tvrtki, od kojih smo izgradili 6, a u izgradnji je 30. To više ne ovisi o državi. To više ne ovisi o državi, ovisi o kapacitetima tvrtki koje su te poslove preuzeli. Samo do 5. travnja prošle godine imali smo ugovorenih točno 216 kuća za izgraditi. Dakle, do 5. travnja od siječnja do travnja. Sada usko grlo građevinska operativa. Očito. To više nije administracija. Mi govorimo o nekoliko kuća izgrađenih, a mogli smo imati izgrađeno 578. Smo sve to ugovorili tijekom prošle godine. Od siječnja do svibnja ugovorili smo točno 216 novih kuća, od kojih je do sada izgrađeno 6. Gdje to ovisi o vladi? Čekajte, 2 godine je prošlo od potresa. Dakle, govorimo o siječnju 2022. Dakle, to je nešto više od godinu dana. Koliko je pretpostavljam bilo potrebno da se napravi evaluacija, da se projektanti naprave projekte temeljem koji će te kuće ići, da se napravi javna nabava temeljem koji su izabrani izvođači. Došli smo do toga da je 19. siječnja 2022. sa jednom tvrtkom iz Križa ugovorena izgradnja 30 kuća. 30 kuća, godinu dana poslije izgrađeno je 3, a u izgradnji 21. Jeste ugovorili neke penale ako ne izgrade na vrijeme? Pa ja nisam čitao te ugovore, imam statistiku s kime su ugovori sklapani. Mm-hmm. Dakle, samo da je barem, ali možemo ići na 9. veljači kada je ugovoren dodatnih 30, pa 9. veljači još 30, to govorimo o prošloj godini, pa imamo 18. Ja namjerno ne govorim imena tih tvrtki. Dakle, 18. ožujka prošle godine ugovoreno izgradnje jedne firme, dakle zajednica ponuđuje 48. A izgrađeno 6? Izgrađeno 0. Do dan danas izgrađeno 0. Kako vi komentirate ovu rošadu u vladi? Nakon svega što se dogodilo danas,
mi možemo i očekivati Ivo Sanader da se vrati na mjesto predsjednika vlade, jer sva ekipa je već tu. Dakle, od sve one priče Andreja Plenkovića da je njegov HDZ drugačiji HDZ, ono što je pričao nakon pravomoćne presude stranci, nije ostalo ništa. Danas smo se vratili na četvorku kumova, tu je Branko Bačić, tu je Kalmeta preko svoje produžene ruke Erlića. Vrlo neuvjerljivo je Plenković danas odgovorio na ona pisanja da Olaf istražuje Kalmetu i Erlića i uvjeren sam da će ga uskoro zaboliti glava od ovog kadrovskog rješenja. I tu je neizostavni Šeks i Šeparović. Dakle, situacija je političke moći gotovo identična kao u vrijeme Ive Sanadera, sve isto, samo njega nema. Nataša Tramišak je danas rekla dvije zanimljive stvari. Prva, de facto optužila je Plenkovića da je prevario predsjedništvo HDZ-a, da je tamo dobio potporu za smjene oko obnove, a onda usput je smijenio nju, ali rekla jednu drugu zastrašujuću stvar. Dakle, to je izgovorila osoba koja je još jutros bila član te vlade i koja je jutros još govorila medijima da nema nikakvog razloga za njenu smjenu, nije očekivala. Ona je rekla obnova nije ni započela. To je rekla, dakle, osoba koja je jutros još bila član vlade. Obnova nije ni započela. To je zastrašujuće. Ja se sad stavljam u kožu čovjeka u kontejneru, a tisuće je takvih na Banovini, kako se on danas osjeća kad to čuje i kako se osjeća kad vidi ovakvo kadrovsko rješenje u vidu Branka Bačića. Dakle, koje odiše dinamizmom, dakle, i pokretačkom snagom i energijom za zamah obnove. Dobro, ima političku težinu. U stranci ima političku težinu, bit će potpredsjednik vlade, te struke, bio je ministar. Vrlo jednostavan odgovor. Ako je Plenković imao takvo genijalno kadrovsko rješenje za tu poziciju pri ruci, zašto onda ga nije odmah stavio? Zašto su okolo vukli za rukav, najprije bilo oko Čuraja, pa su još okolo nudili, dok se na kraju nije došlo do tog Paladine koji je za nas bio problematičan od samog početka. Mi smo upozoravali da je ta osoba u nerješivom sukobu interesa kao suvlasnik firme koji ima koncesiju Kuparima, o čemu izravno odlučuje njegovo ministarstvo. Druga stvar, ako nije znao pokrenuti projekt u Kuparima, jedno od najatraktivnijih lokacija na Jadranu, kako će pokrenuti obnovu na Banovini? Treća stvar, izabrani mjesec dana nakon ruskog napada na Ukrajinu, osoba koja je u poslovnoj karijeri radila samo sa mutnim ruskim kapitalom. To nikome nije bilo problematično, nego evo sad čujemo, on je 10 mjeseci ministar, ali već kao par mjeseci zna se da on odlazi. Pa zašto ste ga doveli? Ono što je dramatično u cijeloj priči je da je samo 6 zamjenskih kuća obnovljeno na Banovini, ljudi treću zimu već žive u kontejnerima. Dok se Plenković poigrava ovakvim kadrovskim rošadama. A obnova, kako kaže do jutros ministrica Tramišak, nije ni započela. Zašto ste ga doveli, gospodine Renner, stvarno? Dobro, ali ajmo raščistiti jednu stvar, jer je to jedna priča koja se neprestano pokušava servirati javnosti, a koja je lažna, koja naprosto nije istinita. Ono sve što je rekao kolega Janković je apsolutno točno. Ali pogledajmo koliko je uloženo u Banovinu u protekle 2 godine. Pitali ste za 2 godine. Uloženo je 265 milijuna eura. U što je to uloženo? Je li to bačeno u zrak? Je li to, ne znam, bačeno u bunare, u one vrtače koje su se pojavili? Ili u što? Uloženo je u to da je ugovorena izgradnja 578 zamjenskih kuća u iznosu od 76 milijuna eura. Koliko ih je izgrađeno? Problem je u tome, u građevinskoj operativi. Ali vlada je svoje učinila. Dala je novce, potpisala ugovore i ljudi su to trebali napraviti. Nisu napravili. Ovaj čas se izvode radovi na 105 zamjenskih kuća. Međutim, svi se prave ludi. Kao da ne postoji činjenica da u nekonstrukcijskoj obnovi je obnovljeno preko 4100 kuća. To je nevažno, potpuno. Jel? Obiteljskih kuća. 538 kuća su sad, na sad ovaj čas se izvode radovi. U izgradnji je 20 više stambenih zgrada sa 308 stanova. To se isto sad gradi. Sve se, ja se slažem, to se moglo ranije graditi. Ajmo uključiti gospodina Hajdeša ovu raspravu. Ali budimo a za ovu godinu je isto tako, ugovoreni su radovi otprilike oko 200 milijuna kuna plus još u postupku ugovaranje za 20 milijuna eura. Oprostite, sve u eurima. Gospodine Hajdeš, kako vi komentirate ove brojke? Slušam vas. To su činjenice. Mislim, to nije nešto što... Da napravim dva skleka pa da se vratim. Ne, evo, samo sad krenim. Mislim, samo pitam ovako.
Dakle, gledajte, nije stvar brojke uopće. Stvar je prije svega bilo političke odluke da li vi želite nešto raditi ubrzano ili ne želite. Ja ću još jednom podsjetiti i vas i gledatelje da je u Hrvatskoj do sada su bila zapravo dvije velike obnove. Jedna vam je bila poslije Domovinskog rata gdje vam se godišnje obnavljalo 30 do 40 tisuća objekata, druga vam je bila Gunja sa svim svojim prednostima i nedostacima. Znači, ako ste imali na početku političku volju, ako ste mogli, a mogli ste napraviti neki lex specialis i napraviti ključnu stvar, a to je ovo što sad isto Andrej Plenković jednostavno ne radi, a tiče se i inflacije. Dakle, umjesto da napravi triparitetan sastanak s poslovnim sektorom, sa sindikatima i sa javnom upravom, da pokuša napraviti nekakav konsenzus, tako je trebalo to napraviti i sa građevinskim sektorom koji bi onda bio i spreman da ubrza radove na Banovini. Dakle, ovo što su gospoda s moje lijeve i desne strane pričali, to je možda i točno, ali vi sad dovedete ovdje jednog građevinarca, ozbiljnije građevinarca, koje će vam reći minimalno 10 nedostataka same pripreme obnove. Od načina da nije, recimo, za Zagreb uopće predviđena blokovska obnova, a isto tako ni na Banovini da nisu dovoljno grupirani na jednom takozvanom građevinskom klasteru, nisu grupirane kuće koje su se trebali obnavljati. Dakle, to je bila greška u početku jer sustav nije funkcionirao. Dakle, to čak nije ni ovaj nesretni Paladina mogao promijeniti. Jer sustav nije funkcionirao od početka i nije postojala jaka politička snaga i moć. Jer bi vi onda stavili jednog ministra koji ne dolazi iz jedne političke stranke da vam bude u tom trenutku ministar graditeljstva, ja mi nazovemo to i obnove. Znači, u principu čovjek koji nema političku podršku i nema političkog partnera. Dobro, ministar može promijeniti stanje. Vi ste bili ministar. Ne. Kažu da kad ste vi bili ministar, da se sve gradilo u Zagorju. Kad je Kalmeta bio ministar, da se sve gradilo u Zadru. Da Butković se trudi mnoge projekte pokretati u Rijeci i Riječkoj regiji, odnosno Hrvatskom primorju. Da je Tramišak brinula o Slavoniji i Baranji. Sad kad nje nema, ili ima Slavonaca u vrhu vlasti? Ne znam. Vjerovatno baš nema kao što je bilo, ali ne mogu se baš složiti. Jer ministri ono lokal patriotski nastupaju ili? Gradilo se svugdje. Samo vam ovisi o tome koji su vam projekti bili spremni, koji nisu bili. Znači vi niste u Zagorju gradili? Molim, jesam. Ponosan sam na to. Puno? Ponosan sam na to. Jesam ponosan na to. Svi ministri onda u svojoj izbornim jedinicama nekako? Ne, nije to baš tak bilo. Gradilo se i, recimo, most na Čijevu, pripremilo se Pelješki most, svašta se radilo. I priprema za cestu koja vozi od Luke do za obilaznicu. Reći, sve ste to pripremali i radilo. Sve imate neke projekte koje su spremni, imate neke projekte koje nisu spremni. Nije to niš loše. Gospodin Reiner, sad kreću špekulacije. Slavonska struja, Anušićeva struja, sukubi unutar HDZ-a, pa se govorilo o tome da je gospodin Škorić, dakle, predsjednik uprave Hrvatskih cesta, koji je bio kandidat za mjesto ministra graditeljstva, da je trebao biti neko kompromisno rješenje, baš zato da bude neko iz Slavonije u tom vrhu. Kako vi na to gledate? Pa vidite, to je, ja bih rekao, wishful thinking, da se tako lijepo izrazim hrvatski, oporbe. I to najčešće onih koji imaju 5-6 članova u Saboru, koji se međusobno još svađaju i ne slažu i tako dalje. Ja vas uvjeravam da je saborska većina predvođena HDZ-om itekako čvrsta i itekako jedinstvena i priče o tim nekim grupama koje su navodno, ne znam, u nekakvom sukobu, ne, meni su upravo smiješne. To kao da velite da, ne znam, postoji, ne znam, Imoćanska grupa, pa postoji Splitska grupa, pa postoji Zagorska grupa, pa postoji, ne znam, kakva da sve grupa, pa su one kao, ne znam, u nekakvim sukobima. Nisu to. Neki bi to željeli. Neki bi to rado, vjerojatno, ali bez brige. Gospodin Raspoliću, javili ste se za komentar. Po onome što je rekla bivša ministrica Tramišak popodne na tiskovnoj konferenciji, ja ne bih rekao da je tako. Iz njenog istupa je jasno da neće tako glatko podržavati dalje Plenkovićevu većinu. Kad govorimo o famoznoj većini, ja bih podsjetio kako je formirana. Izbori su nagurani ranije u sred korone gdje se iskoristila popularnost stožera. Ljudi su tad bili zatvoreni, ustrašeni, vjerovali su Vili Beroš, kojeg sada kriju kao zmija noge, da im je spasio živote. Slogan je bio Sigurna Hrvatska. Oborena je time izlaznost na 46,9%. Nakon tako održanih izbora, po neustavnim izbornim jedinicama koje nisu promijenjene, se prvi put istrgovalo sa 8 predstavnika manjina koji su dotada bi pristali uz formiranu većinu. Što je korektno, idu s većinom da artikuliraju interese manjine koju predstavlja. A danas se ta većina održava uz dva
žetona, dakle dva zastupnika izabrana na oporbenim listama, bez kojih nema većine, prevara birača, dakle, a uz to je tu još nekoliko uskokovih optuženika koji održavaju takvu većinu. I ta većina je manjina jer je dobila manje glasova nego 75 oporbenih zastupnika. Toliko o tome. A ovo bih rekao da je, povijest se ponavlja, u Sanaderovo vrijeme kao tragedija, danas kao farsa. I mi imamo istog fiksera, to je Branko Bačić. Dakle, Branko Bačić je nosio onu torbu sa novcem, milijunima iz Crnog fonda HDZ-a, nosio je na USKOK. Danas Branko Bačić u kasno popodne se izvlači kao zec iz šešira, bio je najavljen. Trebao je biti u ovoj emisiji kao naš kolega saborski zastupnik poslije podne. Još večeras nema Branka Bačića jer među vremenu postao potpredsjednik vlade i potpuno neočekivano ministar obrane. Da je bio savršeno kadrovsko rješenje, zašto ga nisu iskoristili ranije. Dakle, Bačić popravlja izgubljenu situaciju u trenutku političkog sloma Ive Sanadera. Danas se događa politički slom Andreja Plenkovića i vadi se Bačić iz šešira, nekada je nosio torbu. Sad će to bože nešto pokušati zabašuriti oko obnove. Činjenica je da je samo 6 kuća napravljeno u dvije godine. Očito to politički slom. Pa mislim, ankete govore suprotno. Što govore ankete? Evo i da jesu tako ankete, s kim će HDZ formirati vlast. Dakle, sada je jasno svim ovim krokodilima, srednjim i manjim, da ih Plenković neće sljedeći put dovesti do vlasti. Čini mi se da već se love startne pozicije za vrijeme nakon Plenkovića. Tu vidim ovaj lom sa Tramišak, jer ona je, kad se pogleda sve u cjelini, možda jedna od najpristojnijih ministara Plenkovićeve vlade i potpuno je nejasno zašto je nju smijenio, i to na takav način gdje ona jutro se još misla da ostaje u vladi. Gospodine Jankoviću, vi ste iz Belog Manastira, ali tako? Jesam. Hoće li projekti dalje dolaziti u Slavoniju i Baranju? Dakle, ovo je bilo Ministarstvo regionalnog razvoja i EU fondova. Upravo na tragu ovoga, ne znam, da je Hajdaš gradio u Zagorju. Jel to ide tako po regionalnoj razvoju? To je super. Pa evo, mi smo imali zemljotres u Baranji prošli tjedan. Evo, nadam se da ćemo ostati na tih 3-4, da neće se dogoditi neki veće, da i mi dođemo. To je, kažu, u smislu potresne sigurnosti, jedno od najsigurnijih područja. A evo, vidite, ne znači puno. Dobro se osjetilo prošli tjedan. Sve u svemu, ja sam se htio prije nego se osvrne vaše pitanje, prije nego počnemo sažaljevati izvođače. Svi ti izvođači s kojima su ugovoreni radovi, koje smatram glavnim izravnim krivcem zašto nije više kuća izgrađena, su se na taj javni poziv prijavili. To je bio natječaj na koji se možeš prijaviti, ne moraš, priložiš neku dokumentaciju. Oni su se prijavili, preuzeli radove, uvedeni radove i kasnije to stoji. I to nam predstavlja politički problem. I još jedna stvar, zadnja tri sastanka na koje sam bio koalicijski su bila puno šira od toga ko će voditi ministarstvo, dakle, graditeljstva. Bila su prije svega o konceptu kako će raditi. Tu se sad malo ispod radara sve ovo što se dogodilo danas popodne prošlo je da je i Gordan Hanžek, da je premijer i njega smijenio, ako sam dobro razumio iz medija. Dakle, to je Državni ured za stambeno zbrinjavanje i spominjali smo, mada nije rečeno koji detalj, da će se raditi, dakle, izmjena zakona o vladi. Da će se, dakle, napraviti jedna reorganizacija, dočim bi, ja nadam se, slutim, vjerujem, da će novi ministar, potpredsjednik vlade, dobiti puno veće ovlasti da radi. Tako da ćemo taj administrativni dio moć, nadam se, ubrzati. Međutim, postaje se pitanje što ćete sa izvođačima i postaje se pitanje, evo, Mimare, prošli tjedan gdje smo došli u situaciju da imamo izvođača odabranog za 20 milijuna eura i onda vam Državna komisija za kontrolu javne nabave poništi javni poziv, morate sve iz početka ili morate da drugo. I opet nisu fondovi. Onda. I opet vam kradu vrijeme, kolokvijalno kradu vrijeme, dakle, vama ode vrijeme na te administrativne stvari, a onda s druge strane, ako nemate sve te procedure, ste optuženi za korupciju. Onda na sredinu između ta dva načina. Gospodine Hajdaš, ovdje je spomenuk Gordan Hanžek. Nedavno je izbila afera u kojem je on snimljen kako se vozi u luksuznom Audiju Q7 koji je oduzet dileru kokaina. Sad čujemo, dakle, da više neće biti na čelu tog ureda, pa postoje neke naznake da bi se možda i ured mogao ugasiti ili ne, to ćemo tek vidjeti. Međutim, očito se stvara neka piramidalna struktura u kojoj bi ministar koji ima neku političku moć, koji ima neko iskustvo, mogao donositi strateške odluke i ubrzati tu cijelu priču sa obnovom. Je li to dobro? Obnova je trebala biti centralizirana od početka. Dakle, znate kako se kaže. Puno ovih kilovaca obnove nema, tako je to ispalo. Svako je vuko na svoju stranu, bez jednog vjerovatno strateškog mjesta, koliko sam ja shvatio prije, ali mi podsjetite kao ovdje sjedite. Ali čak mislim da je potpredsjednik vlade Medved u jednom trenutku bio zadužen da radi tu obnovu. A to nikako nije ispalo. Ali i dalje na čelu, to se zove stožer za sanaciju štete od potresa. Tako je, tako je. Znači, tu je pitanje njegove političke odgovornosti, koje niko nije postavio ovdje. A ja baš nisam vidio da to nešto funkcioniralo. Ja se opet vraćam. Stvar je bila jedna političke volje. Vjerovatno sada, znači ako gledamo realno, možda neka
politička volja i postoji ako već Bačić imenovan. Nijeko sve što kaže Nino, apsolutno slažem. Samo zaboravio, još je Mata Granića spomenuti on, u tom cijelom trilogatu ljudi koji rade. Da ga ne zaboraviš. Znači, ali sad postoji vjerojatno neka politička volja da se taj proces ubrza. A što se tiče iskorištavanja EU fondova, dakle, što je isto vrlo bitno, dakle, nije nama problem ugovaranje. Mi ugovorimo preko 100%. Ali me ljudi moji, nažalost, 60% iskorištenosti u godini. 83. Nije. Pogledajte, zadnje broje na 60%. Znači, mi planiramo 5 milijardi eura sada, a po tome ćemo iskoristiti 3. To je problem. A cijeli proračun je više manje baziran na EU sredstvima. Znači, to je cijela ta priča koja se vrti. Ajmo prvo, kad baratamo s brojkama, onda reći... Nije bilo 80% manje. 128% je ugovoreno. Rekao sam više 100%. E. 128% ugovoreno, a do sada je 83% iskorišteno. Ali dobro, bit će 100% iskorišteno. Međutim, evo čak bi ja bil sretan da je 100% iskorišteno, gospodine Reine, ali teško. Vratimo se na neke upravo smiješne tvrdnje koje su ovdje govorili. Pogledajte, govoriti na onaj način kako je kolega Raspudić govorio o premijeru i o vladi u trenutku u kojem je ta vlada zapravo ostvarila praktički sve strateške ciljeve ove države, od koje je zamislio još pokojni dr. Franjo Tuđman. Dakle, zaokružio integraciju u Europsku uniju sa nečim što nije palo s neba, za što je trebalo itekako raditi, itekako ispunjavati uvjete, itekako diplomatski djelovati i tako dalje. Dakle, kad govorimo o ulasku u Schengen, kad govorimo o ulasku u eurozonu, ima samo 15 zemalja koje su i u Schengenu, i u Europskoj uniji, i u NATO-u, i u i u eurozoni i tako dalje. Samo 15 zemalja. Ima nekoliko reakcija, gospodine Raspudić, slušamo se. To je jedna stvar. A druga stvar je govoriti o tome da, ne znam, je to slabo, da je vlada slaba, da je premijer slab. Pa ja se iskreno rečeno ne bih usudio to govoriti da sam član jedne stranke koja je sa značajnog broja saborskih zastupnika spala na niti pola onih koji su postojali. Ne, uopće ne govorim o vama. A s druge strane, dakle, spala na knjiga na par slova svega. To u Mostu govorite? A pritom je na daljinskom upravljanju zapravo Zorana Milanovića. I zapravo govore točno ono što Zorana Milanović. Jeste vi trbuhozborci Zorana Milanovića? Dobro, ajmo unatrag. Prije bi se moglo reći da je Zoran Milanović na mom daljinskom upravljaču. Ja javno nastupam nekih 15 godina i pišem. Ako recimo pogledate moje teze u Bosni i Hercegovini prije 12 godina i njegove, on je došao na moju poziciju i ja sam sretan zbog toga. To je prva stvar. Druga, govorite neistinu, ja nisam član nijedne stranke nikada bio, nisam ni sada. Na svoj brk sam izborio saborski mandat, a ne držeći se partije kao što ste vi. Treće, situacija je danas da ono što Andrej Plenković predstavlja kao svoj epohalni uspjeh je postalo strašilo za narode u Europi. Poljski predsjednik vlade kaže neću uvesti euro, evo upravo zato da se ne dogodi ono što se dogodilo u Hrvatskoj. Dakle, iz ideološke zaslijepljenosti ste nas utjerali u eurozonu u najgorem mogućem trenutku. Čitav niz ekonomskih stručnjaka, pa i onih lijeve orijentacije i onih koji su apsolutno za uvođenje eura, ali ne u ovom trenutku je upozoravao da se ne ulazi u eurozonu u trenutku ovako visoke inflacije, da je to doljevanje ulja na vatru, upravo ovo što se dogodilo. Pa vi kao da ste prespavali zadnjih 10 dana ovo što se događalo u Hrvatskoj i uvjeravate ljude da je ovo silni uspjeh, ovo što im se događa sa povećanjem cijena. Minuta do kraja. Kakvi su vam neuspjesi ako vam je to najveći uspjeh kojim se hvali? Neće se kritizirati oni koji su povećali cijene i time opteretili ljude, građane. Ti nisu krivi, nego je kriva vlada. Pa to je upravo sprdačina. Slušamo vaš komentar. Znači, mene samo zanima od 15 zemalja što je gospodin Reine detektirao. Gdje se po ekonomskoj snazi i kupnoj moći nalazi Hrvatska od 15 zemalja? Znate gdje je na 15. mjestu od tih 15 zemalja? Zadnji smo. A Schengen i euro, ja sam apologeta i Schengena i eura, no međutim, to nije, ljudi moji, državni cilj, to je sredstvo za ostvarivanje nekih naših ciljeva. Znači, ne možemo neke stvari stvariti da su to nacionalni ciljevi. Nisu. To su sredstva za ostvarivanje nacionalnih ciljeva koje, nažalost, mi nismo dobro artikulirali. Gospodine Jankoviću. Nakon ovih 10 dana govori da je za poskupljenja kriv euro je zaista
zaista ne odgovara istina. Jedino što je krivac za ova poskupljenja koje smo svjedoci zadnjih deset je jedna nevjerojatna pohlepa. Pohlepa koju imamo od naših trgovaca ovdje u Hrvatskoj. Ali svugdje se dogodila, Jan. Dakle, nije kriv euro, kriv je pohlepa. Što se tiče obnove, dajmo priliku ovom novom sustavu, dajmo priliku novom potpredsjedniku vlade. Svi ovdje koji stojimo, sjedimo, sva četvorica, želimo da obnova na Banovini napreduje. Hoće li sad krenuti konačno? Šta vi mislite? Optimizam. Imamo jednog optimista, dvojica pesimista. Ovako, ono što javno se želi uvjeriti, to je da oporba ništa ne radi. Mi smo 20 dana nakon potresa na Banovini dan noć radili sa strukom i dali kompletne smjernice strategije obnove Banovine. Vrlo malo medija je uopće to prenijelo, ali prenesu svaku Zekanovićevu eskapadu iz Sabora i onda ljudi misle da se u Saboru ništa ne radi, da oporba ništa ne nudi. Mi smo konkretno ponudili kako stvari u suradnji sa strukom, koja se apsolutno ne poštuje, nažalost, od vladajućih, kako treba pristupiti obnovi. A imate od Čavraga jako dobar dio što znači ekonomska revitalizacija Banovine, to jest Banije. Ljudi moji, nije to samo obnova. To nije obnova. Ma naravno. I šta će ljudi raditi tamo? Da. Kako će biti oni povezani željeznicom? Dakle, o tome niko ne priča. Dakle, mi se fokusiramo na ono... Da, autocestu do Siska su izgradili svemirci. I grade i dalje. To vam se zove, gospodine Reiner, katedrale u pustinji u ekonomskoj terminologiji. Pogledajte se malo provinciju Italije i provinciju Francuske, koja je upravo imala takav zavedan, tako zvanemo, takve velike investicije. Na kraju su vam ljudi otišli u velika središta. To je ključni problem. Dobro, hoće li autocesta privući neku gospodarsku aktivnost? Vidjet ćemo. Hvala vam lijepo na dolasku večeras u Otvoreno. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Vrijeme nam je, nažalost, isteklo, ali o ovome ćemo naravno nastaviti u našim informativnim emisijama. Uskoro će i naš treći dnevnik. Budite uz Hrvatsku radio televiziju.